Pozdrav svima! Danas za vas pripremamo tortu sa višnjama i čokoladom, tako kremasta i tako sočna. Prvo što je potrebno da uradimo jeste da razdvojimo žumanjke od bjelanjaka. Za tortu nam je potrebno 5 jaja, 200 g šećera, to jest 1 čaša i 1 vanilin šećer. Smjesu moramo umutiti dobro kako bi se šećer istopio i smjesa postala kompaktna. Kada smo sve to dobro izmutili, dodajemo 100 g rastopljene čokolade. I ponovo malo umutimo mikserom kako bi se sve sjedinilo. Nakon toga dodajemo 100 g maslaca, i 100 g brašna, pola praška za pecivo i još malo mutimo da sve sastojke sjedinimo ponovo. Jedna kašika kakaa i smjesa nam je gotova. Počinjemo sa pripremom bjelanjaka, tako što ćemo u bjelanjke dodati malo soli kako bi se bolje izmutili. Kada je smjesa od bjelanjaka gotova, sastaviti ćemo je sa smjesom od žumanjaka i čokolade. Morate lagano miješati kako bi se smjesa fino sjedinila i jaja ne bi splasla. Smjesu istresamo u pleh koji smo prethodno nauljili i pobrašnili, kako se biskvit tokom pečenja ne bi zalijepio za pleh. Također u smjesu dodajemo 200 g višanja koje smo prethodno cijedili, a sok ćemo iskoristiti za poslije. Biskvit ide na pečenje nekih 40 minuta na 180 stepeni. Kada je naš biskvit pečen, zalijevamo ga toplog sa 400 ml soka od višanja. Nakon toga slijedi priprema čokoladnog preliva. Potrebno nam je 250 ml slatkog vrhnja koji ćemo malo zagrijati i dodati 300 g čokolade. Sve to skupa miješati dok se čokolada ne rastopi. Na kraju prelijevamo čokoladu preko biskvita i naša torta je gotova. Torta ide na hlađenje, a najbolje ostaviti da prenoći, kako bi biskvit kupio sav sok i torta bila jako mekana i sočna. To ovako izgleda na kraju. Nadam se da vam se naš video svidio. Ukoliko jeste, lajkajte i zapratite naš kanal. Do idućeg puta, lijep pozdrav!